Dobro jutro, hvala lijepa Marko. Evo, kao što ste čuli, jutro smo održali 126. sjednicu Vlade u formi telefonske sjednice koja se odnosila na samo jednu točku, a to je uredba o dopunama uredbe o utvrđivanju najviših maloprodajnih cijena naftnih derivata. Zbog porasta maloprodajnih cijena naftnih derivata, time i udara na standard hrvatskih građana, mi smo naravno prateći situaciju sa cijenama u protekla dva tjedna očekivali da će onaj dvotjedni rok za povećanje cijena prouzročiti rast cijena i benzina i dizela i plavoga dizela. Međutim, zahvaljujući različitim mjerama koje smo do sada radili, odlučili smo i ovaj puta intervenirati i to na sljedeći način. Dakle, mi smo izmijenili uredbu tako da smo fiksirali najviše maloprodajne cijene na benzinskim postajama koje se ne nalaze na autocestama, na postojećih za Eurosuper 13,50 kuna, za dizelsko gorivo, dakle 13,08 kuna i za plavi dizel 9,45 kuna. Dakle, ova mjera će se odnositi na čak 94% benzinskih postaja u Hrvatskoj od 961. Ovo je bitna poruka u pogledu činjenice da će svaki hrvatski građanin plaćati manju cijenu goriva nego što bi to bio slučaj bez ove mjere. I na taj način mi smo doveli u situaciju naše građane da ne plaćaju ovo isto gorivo, a da nismo intervenirali. Od sutra za dizelsko gorivo cijena će biti 14,57, za benzin 14,06, za plavi dizel 10,93. Dakle, bila bi toliko da nema ove mjere. S obzirom da se plavi dizel praktički ne koristi na autocestama, jedino što će se sutra dogoditi u smislu povećanja cijena je rast cijena ovih benzina na autocestama. Dakle, za dizelsko gorivo će biti u odnosu na sadašnjih 13,08, na autocesti 14,57, a za motorni benzin, dakle Eurosuper 95, sa 13,50 na 14,06. Podsjetit ću, mi smo do sada poduzimali interventne mjere kojima smo limitirali marže distributera naftnih derivata na 0,65 lipa za dizel i za benzin, a za plavi dizel 0,40. Smanjili smo trošarine za 80 lipa za benzin, za 40 lipa za dizel. Ukinuli smo naknadu za biogoriva, to je 0,50 kuna, dakle 50 lipa. I uveli smo ovaj sustav 14-dnevnog obračunskog razdoblja za cijene naftnih derivata. Sve ove mjere dovele su do toga da kada sada nabrojim koliko bi bila cijena goriva, a da nije bilo ovih mjera, onda ćete vidjeti razliku. Dakle, dizel bi sada koštao 16,64 kune, da nije bilo svih mjera vlade, benzin 15,95, a plavi dizel 11,83. Ušteda građanima, zahvaljujući mjerama vlade, je 2,45 kuna po litri benzina, 3,56 kuna po litri dizela i 2,38 kuna po litri plavoga dizela. Dakle, jedino što će se dogoditi sutra je da će rasti cijene Eurosupera 95, euro dizela na benzinskim postajama koje se nalaze na autocestama. I na taj način mi smo zaštitili standard hrvatskih građana i to ogroman broj naših sugrađana, a istodobno vodeći računa o činjenici da smo usred turističke sezone, dakle počinje ljeto, promet koji vidimo po autocestama je izrazito visokog intenziteta. Hrvatska je atraktivna turistička destinacija, a posebice je auto destinacija. I stoga je važno da ovakva mjera pridonosi a) zaštiti standarda hrvatskih građana i gospodarstva i b) omogućuje intenzivnu turističku sezonu
i na taj način sam uvjeren da ćemo sa ovako pažljivo izbalansiranom mjerom omogućiti i jedno i drugo. I zaštititi standard i osigurati prihode za vrijeme turističke sezone. U tom kontekstu potrebno je napomenuti da smo od početka ove godine ostvarili 4,6 milijuna dolazaka, 18 milijuna noćenja. To je 150% više dolazaka i 145% više noćenja nego u istom razdoblju lani, a sada smo na 94% noćenja rekordne 2019. sezone. Ako se ovakav trend nastavi, a po svemu onome što možemo u ovom trenutku vidjeti, tu zahvaljujem Ministarstvu turizma i sporta i Hrvatskoj turističkoj zajednici, mi možemo očekivati turističku sezonu koja će biti bolja nego rekordna 2019. godina. Ono što također ohrabruje je porast vrijednosti fiskaliziranih računa, koji su sada za 25,8% veći nego u istom razdoblju lani, a broj izdanih računa je 15,3% veći nego lani. Mi bilježimo i porast broja vozila na autocestama, u usporedbi čak i sa predkriznom 2019. Tako je do sad, u 2022. broj vozila na autocestama bio za 2 milijuna veći nego u istom razdoblju 2019. A prihodi su također veći. Najviše maloprodajne cijene propisane ovom uredbom primjenjuju se samo za naftne derivate bez dodatnih multifunkcionalnih aditiva. Dakle, podsjećam, ovo je samo za Euro Super 95, Euro Diesel i plavi dizel, a cijena za takozvana premium goriva se kao i do sada formira slobodno. Da steknete dojam kako je to u pogledu potrošnje, bitno je reći da se odnos prodaje benzina baznog i ovog aditiviranog, dakle premium, je 50-50, dok je kod dizela 70% baznih, 30% aditiviranih. Dakle, kompanije imaju dovoljno prostora za formiranje, mislim na kompanije koje su distributeri ili proizvođači, imaju dovoljno prostora da slobodno formiraju cijene. Ova mjera stupa na snagu sutra, vrijedit će 2 tjedna. Nakon 2 tjedna, prateći situaciju na tržištu, donosit ćemo nove odluke. Mislim da svi razumiju da smo u fazi koja zahtjeva kontinuiranu prilagodbu naših mjera i kontinuirani izlazak u susret intervencijama vlade za zaštitu standarda hrvatskih građana. Evo, to je u najkraćim crtama ono što je vlada odlučila jutros. Zahvaljujem predsjedniku vlade. Možemo nekoliko pitanja za predsjednika vlade. Ostalo će onda biti na raspolaganju ministru s obzirom na... Goran Latković, RTL. Mene zanima koliko još vlada ima prostora za manevar i koliko smo daleko od vremena da će se cijene na tržištu određivati same od sebe, a da vlada će biti vezanih ruku i više neće moći intervenirati. A naravno da imamo još prostora. Dakle, naš prostor je velik u smislu fiksiranja cijena, kao što radimo danas za sve one autopostaje koje nisu na autocestama. Imamo još prostora, kao što znate, i u pogledu trošarina, i za benzin i za dizel, dakle da dođemo na minimum. I mislim da sa ovakvom kombinacijom mjera koju radimo do sada postižemo efekte. A vidite da se ljudi voze, da je to svakome jasno kogod sudjeluje u prometu. Ovo što ste odlučili donekle podsjeća na ono što je napravila Mađarska, ali na inteligentni način i bez diskriminacije prema stranim turistima. Dakle, strani turisti će imati mogućnost birati gdje će točiti. Je li realno očekivati da će većina njih izbjegavati točiti na autocestama i da će u međuvremenu pojačati se promet na lokalnim cestama upravo zbog toga? Koliko možemo očekivati, dakle, da će biti stvarni efekt toga što se dopuštaju cijene tržišne na autocestama? Kolika zarada će biti od toga, odnosno koliko će biti izgubljeno? Pa ja mislim da ne. Dakle, prvo, naša je politika u potpunosti nediskriminirajuća. Dakle, i vi ili ja da idemo na autocestu platili bi isto kao što neko ko je došao iz Mađarske, Slovenije ili Austrije ili Njemačke ili ne znamo dakle, bilo kuda. Prema tome, svugdje je za svakoga ista cijena. Mi nemamo mehanizam koji će kasnije, siguran sam, pasti
na Europskom sudu, jer dakle to je čista diskriminacija, ne možete u Europskoj uniji davati benzin po jednoj cijeni za nekoga koji ima tablice iz vaše države, odnosno na nekoga ko tu prolazi. To ne može proći nikako, dakle to je protupravno i ta činjenica da to sad traje neko vrijeme pa se kao stječu neke simpatije kod birača je jedina logika u toj cijeloj priči u smislu Mađarske. Mi smo uvijek bili na strani vladavine prava i nediskriminacije, a na ovaj način, s obzirom na ovaj podatak da vam danas već 50% ljudi troši benzin koji je aditiviran, dakle onaj 100 ili neku drugu vrstu kvalitetnijeg benzina, vam govori o tome da puno ljudi to kupuje benzin bez obzira na ova ograničenja koja smo mi stavili na ovu vrstu benzina. Mislim da nije uopće upitno da bi sada na jedan put svi oni koji dolaze u Hrvatsku tijekom sezone silazili s autoputa, išli u grad, trošili, odnosno točili benzin negdje u nekakvom naseljenom mjestu, pa se onda vraćali na autocestu. To nije realno. Dio ljudi možda to i napravi, ali to će biti mali postotak. Ne vidim da će tu biti bilo kakve gužve, dapače, mislim da je ovo jedna mjera koja je dobro kalibrirana i korisna za sve. Prije svega za hrvatske građane, s obzirom na rast cijena na nafte na mediteranskom tržištu. Hrvoje Krešić, Nova TV. Dobit INA-e u prvom kvartalu ove godine je prilično velika, negdje oko 550-580 milijuna kuna, ako se ne varam, značajno više u odnosu na isti kvartal prethodne godine. Proračun se dosta dobro puni i kroz trošarine i dalje, i kroz PDV na sve, naravno, ovo što prethodi obračunu PDV-a, dakle i na trošarine, na cijenu samih derivata i na marže i tako dalje. A cijena hrane pak raste dvostruko brže nego u prosjeku eurozone u Hrvatskoj. Je li možda ipak vrijeme za neke značajnije poteze, upravo kako bi se taj rast cijene hrane, za koji se očekuje da će se ubrzati, zaustavio? Pa mi smo, što se tiče mjera koje je vlada poduzimala do sada, činili sve da suzbijamo ove trendove rasta cijena, inflacijske trendove, upravo potporom i građanima i gospodarstvu, kada je riječ o ovim temeljnim troškovima, a to su upravo troškovi energenata koji su onda vezani i za trošak prijevoza, i za trošak struje, i za trošak plina. Dakle, ono što pokreće hrvatsko gospodarstvo su energenti i od njih kreće cijela priča. Nije hrana poskupila nevezano od rasta cijene energenata. To je jedna lančana reakcija. I mi, naravno, mjere koje činimo, a osobito mjere koje dajemo za naše poljoprivrednike, za naše ribare, tu je nekoliko programa, mi ćemo nastaviti sa tim i dalje, dakle, neovisno ovome što je danas zamrznuta cijena i plavoga dizela, hrvatska vlada će putem Ministarstva poljoprivrede donositi i nove odluke koje će baš biti ciljane i proporcionalne za taj sektor, sektor proizvođača i u poljoprivredi i u ribarstvu. Kada je riječ o trgovini, ja sam rekao to u ovom kontekstu, a i u širem kontekstu u konačnici budućega članstva europodručju, mi moramo angažirati sve mehanizme u hrvatskom društvu. Dakle, nije dovoljno da vlada smanji PDV s 25 na 5% na neke proizvode, sa neke sa 25 na 13, neke sa 13 na 5, a da nam onda neko u tom lancu profitira nerijetko i neopravdano. I tu ulogu veliku mogu imati, naravno, mediji, dakle opća javnost, ali moraju imati i udruge za zaštitu potrošača. Ovo je trenutak gdje udruge za zaštitu potrošača trebaju prozivati one koji neosnovano dižu cijene i nastoje profitirati u ovom trenutku koji je takav da zahtjeva široki konsenzus i društvenu odgovornost svih sudionika. Dakle, vlada može učiniti da okvir bude povoljniji. Vlada može smanjiti poreze, može smanjiti trošarine, može ograničiti cijene. Međutim, mi ne možemo baš sve. Mi ne možemo zamijeniti trgovca, ne možemo zamijeniti nekoga u tom lancu ko na kraju formira cijenu. Ovo je trenutak da svi budemo odgovorni, mi svojim primjerom činimo upravo to i činit ćemo na način da kalibriramo mjere, da zaštitimo standard građana, a da nam svi gospodarski subjekti ostanu na nogama. Dakle, to je bila logika našeg djelovanja u protekle tri godine krize, pa čak i više, od 2018. gdje smo stalno poduzimali mjere da nam ne dođe u pitanje egzistencija jednog dijela naših sugrađana. I to je ovaj okvir politike koji vodimo.
Dobro. Konferencije za medije koji se tiče predsjednika Vlade, koji sada putuje u Rigu. Ako ima još pitanja, tu su ministri Marić i Filipović, oni će ostati. To, znači, fiksno je van autocesta, na autocestama ide gore po onoj formuli od 2 tjedna. To je poruka. Drago mi je da ste ocijenili inteligentno. Bok, doviđenja.